Bošnjačka akademija nauka i umjetnosti najoštrije osuđuje, kako se navodi, ničim izazvanu i zlonamjernu izjavu Esada Durakovića na Face televiziji o rahmetli akademiku Muameru Zukorliću, jednom od utemeljitelja i generalnog sekretara akademije od osnivanja 9. juna 2011. godine. Metaforom trojanskog konja koji stiže iz Sandžaka, Duraković je cinično iz čiste zlobe kazao da, kako se navodi, rahmetli Zukorlić nije bio konstruktivan kada je u pitanju Bosna i Hercegovina i kada su u pitanju Bošnjaci, da bi onda sramno kazao da je bio Šešeljev prijatelj. Bošnjačka akademija nauka i umjetnosti zahtjeva od Esada Durakovića izvinjenje zbog ove svoje neprimjerene izjave Sandžaku i Bošnjacima u domovini i svijetu, koji cijene i poštuju lik i djelo rahmetli akademika Muamera Zukorlića, koji nije zaslužio sramnu klevetu ni od koga, a najmanje od Esada Durakovića, koji već dugo javno kleveće sve i svakoga što vrijedi u bošnjačkom narodu, kaže se između ostalog u saopštenju Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti.